Toyotina luksuzna marka je Lexus, a ovaj model je ES. Dugačak je skoro 5 metara, a njegovu konkurenciju možete vidjeti na cesti u obliku BMW-a 5-ice i recimo Audi-a A6. Upravo tako. I Japanci znaju itekako napraviti luksuzni automobil. Lexus je Toyotina luksuzna marka i početkom 90. godina pokorili su Ameriku. Kasnije su se proširili i na ostale kontinente, uključujući i Europu. Ovaj brend, osim limuzina, proizvodi i kabriolete, SUV-ove i vrhunske sportske automobile na japanski način, u koji su utkani ponos, iskustvo i tvrdoglavost. Pred vama je model ES u svojoj 7. generaciji. Ovaj model napravljen je na platformi i mehanici nove Toyota Camry koju sam vozio prije pola godine. Kompletan izgled prednjeg kraja je poprilično agresivan. Pogledajte samu masku. Maske su na automobilima sve veće i veće, a sada sam se s ovim automobilom već malo zabrinuo. Ok, sve linije izgledaju kao da su jednostavno onako isječene sa japanskom... Oni nemaju sablju, mač, te katanu, sa japanskom katanom. Iako dizajn nije najjači adut Japanaca, ES je elegantniji od Camry-a. Pogledajte samo kako lijepo izgledaju. Uz to ovdje se nalaze tri svjetlosna snopa koje se pale, gase po potrebi. Ovo su adaptivna svjetla. To je ono kad pustite dugo, pa neka svjetla. Sa lijeve i sa desne strane ovdje se nalaze plastike koje ćete iskoristiti kao otvore na trkačem automobilu. Da, Lexus ima i trkače automobile. Ajmo na bok! Ovisno o opremi možete odabrati 18 ili 19 solne kotače i pogledajte molim vas samo međuosovinski razmak. Što veći međuosovinski razmak, to je veća udobnost. E sad, linija ovog automobila je ono da bude što niži i da bude što širi. E sad, ja se već brinem zato što ja nisam bog zna što velik, međutim linija krova ovdje mi je poprilično niska. I ako sjednem u auto, dođi molim te, bojim se da bi mogao imati malo, da, imam malo manje prostora za glavu, odnosno ako ste viši od 1,85 m, na stražnjem sjedištu od ES-a nećete imati puno mjesta. Slična stvar je sa prtačnikom. Ovaj automobil, pogledajte, otvara se prtačnik kao i na Toyotama, sa desne strane, morate malo napipati, na struje. Ovdje se nalazi prtačnik od 485 litara, što je nešto malo manje od konkurencije. Otvara se na ovoj strani, zatvara se na ovoj strani, dakle to je multitasking. Uglavnom zahtjev klase je preko 500 litara. Izgled stražnjeg kraja je definitivno japanski. Nasjećen je sa onom mačetom kao i prednji. Pogledajte samo kako lijepo izgledaju svjetla. Ona mi se sviđaju i ovaj automobil je definitivno izgledom straga originalan. E sad, što se tiče auspuha, ono što mene najviše interesira, on nije skriven, nego jednostavno ispušna cijev nije istaknuta i nalazi se ovdje ispod. I to je otprilike to. ES 300H znači da je ovaj automobil hibrid i to je inače jedini motor koji se nudi na našem tržištu. Za američko tržište možete pronaći i model s V6 motorom i 300 konja, no kod nas nije u ponudi. Mehanika je od Camry-a, ovdje se nalazi motor od 2500 kubika koji daje, zajedno sa električnim motorom, 215 konjskih snaga. Ej, pogledaj mi amortizere. Sa lijeve i sa desne strane nalazi se po dva komada. Testni model ide 8,9 sekundi do 100 i ima krajnju brzinu ograničenu na 180 km na sat, što je možda nedostatak u odnosu na konkurenciju. Zapamtite si kako ovo izgleda kad kupite Lexusa, automobil je pouzdan, nećete morati previše gledati. ES je iznutra napravljen od finih materijala. Pogledajte samo sjedala, osim što su dobro izdizajnirana, ovdje se nalazi grijanje koje je automatsko, pazite. Nema svaki automobil automatsko grijanje sjedala. Možete naravno ovom tipkicom odabrati i ručni mod. Uz to ovaj automobil ima i grijanje volana, ali ajmo na materijale. Ovdje gore se nalazi koža, ovdje jedna aluminijska fina lajsna i sad ispod dolazimo, ovdje je isto neka fina gumirana plastika i ovdje je gumirana plastika i ovdje se nalazi jedan pretinac, nije bog zna što velik, ali nema veze. I onda ispod, naravno, ok, dolazimo do normalne plastike, to sam i očekivao. E, Sara, što se tiče funkcioniranja cijelog ovog sistema, ovdje se nalazi veliki centralni displej putem kojeg, putem ovog touchpada, mičete kao mali miš preko ekrana, što je relativno zgodno rješenje, međutim, u vožnji ja nisam bio pretjerano siguran sa time, tako da je to dobro raditi kada se zaustavite. Grafika nije najljepša. Dakle, njemačka konkurencija će ovdje biti dosta iznad, a ovo je recimo napravljeno na razini srednje klase. Ono što mi se dopada je ventilacija. Sve je izvučeno van, dakle ništa u meniju, sve se nalazi van menija, to je jako dobro. Ovdje dolje imate funkcije za grijanje sjedala i upravljača, a ovdje gore sve ostale funkcije i ovdje se na ovaj način vrlo lako, evo ga,
dvozonska klima. Vidi kako lijepo temperaturica ide gore-dolje. Jako lijepo. Idemo dalje. Pojač manj. To je dobro. Dakle, pazite sada. Pojač manj se nalazi na istom gumbu kao i biranje stanica. Što je interesantno, međutim možete birati stranice i ovdje, i ovdje, i ovdje na upravljaču, itd., itd. E sad, ovdje ispred mene nalazi se digitalni displej, međutim ima ovu rozetu koja se pritiskom na gumb pretvara u drugčiji displej, dakle ona se miče lijevo-desno. E, to mi se sviđa. To je za zadiviti susjeda. I biranje moda rada. Uz to što imate ovdje brisače i žmigavce, i ovdje gore se nalaze dva mala roga, ovdje možete birati mod rada, dakle imate Eco, Normal, Sport Plus i Sport, a ovdje isključujete SCS sistem. Zgodno, mogli su to staviti negdje drugdje, ali ovo tu baš interesantno izgleda. S druge strane, vidi se da je upotrebljivost ispred dizajna, pa ćete vrlo lako pronaći sve što vam treba u obliku ovih jednostavnih i uočljivih gumbića ventilacije i onih s kojima upravljate ovom ekrančinom. Pretinci, vrata ovdje. Ovdje se nalaze dva, pazite, imate ovdje jednu pregradu, ne znam točno čemu služi, uglavnom možete piće staviti ovdje. Piće možete staviti i ovdje, evo ga. Jedan duboki pretinac, a on se vrlo lako pretvori u jedan plitki pretinac, tako što je napravljena kat i, pazite sad ovo, ovaj pretinac se otvara na jednu stranu za suvozača ili za vozača. Ej, ja još uvijek gledam u njega, već se tjedan dana čudim kako su to uspjeli napraviti. Pazite sada, u isto vrijeme ne ide. Inače, ovdje se nalazi bežični punjač za mobitel i ovdje može stati sve. Jako lijepo, zadovoljan. Snimi mi, molim te, upravljač. Gledajte ovako. Dakle, upravljač ne mora biti odrezan, on može biti u potpunosti okrugao kao ovaj, sa svim mogućim tipkama, a da izgleda jako lijepo. Uz to, ovaj upravljač jako lijepo leži u ruci. Nije niti predebeo, niti pretanak. Jednostavno ga morate probati. Skočite u Lexov salon, stavite ruke na njega, zažmirite i uživajte. Ovo je jedan od boljih upravljača koji sam držao u ruci. Dobro. Za glavu sam se već žalio, ali pogledajte, molim vas, koliko ovaj auto ima mjesta za noge. Dakle, dobrih 40 cm, inače sjedalo je namješteno za mene. Onako kako je lijepo dizajnirano sprijeda, tako i ovaj zadnji dio izgleda i nama, suputnicima, jako dobro. Uz to ovdje se nalazi još jedan fora pretinac, kao u avionima. Ovdje je struja, 12 V, 2 USB-a, sve po PS-u i ventilacija. Rukonaslon, evo ga. U ovoj varijanti opreme ovdje nema gumbiće, inače u drugim varijantama opreme ovdje možete isto tako podešavati temperaturu straga. Dvije boce. Ovdje stanu dvije boce. Ha, još jedan pretinac. Pretinaca u izobilju. Sad ću vam reći kak je meni ovo sve skupa fora. Ovo mi je sve skupa fora, ali zašto? Zašto su ovdje gore dobri materijali? Onda jedna fina lajsna, koža. Konac ručno ušiven, zvučnik marki Lewinson, inače kompletan sustav je jako dobro u automobilu i pazi mi sada, molim te, ovu ručicu. Ej, ovo je ručica, ovo nije ručica, ovo izgleda kao samurajsko oružje, kad ga vidiš neće preživjeti. Jako lijepo. Ej, gledaj, još jedan pretinac. Čužmigavce, ko stara vekerica, to mi je fora. Šta Japanci znaju kako su naši europski releji zvučali? Fora. Ajmo. Kako se vozi hibrid? Vrlo jednostavno. Prepustite automatici da radi sve. To vam je u 90% slučajeva. Naročito na većim brzinama, jer ne možete puno napraviti. Međutim, ako želite u gradu štediti gorivo ili na uzbrdicama ili nizbrdicama, onda možete čak i malo pratiti rad ovog hibrida. Na sljedeći način. Vrlo jednostavno. Kada imate kočenje, kao recimo ja sada, onda blago pritišćete papučicu kočnice i na taj način vraćate istu energiju u bateriju. Baterija se nalazi straga. I onda pratite koliko je napunjena baterija, na ovom displeju ja imam, i pratite potenciometar ispred sebe. I kada sljedeći put sada će se uskoro upaliti zeleno, krećem na zeleno. I stvar je jednostavna. Dozvolite da se upali benzinski motor, stisnite gas, dođete do 50-60 km na sat, nakon toga pustite gas i onda se upali elektromotor. I onda blago pritišćete papučicu gasa na prvoj trećini i onda se vozite na struju. Na onu istu struju koju ste akumulirali na kočenju. E, to se zove hibridna vožnja. Potrošnja hibrida je oko 4,5 do 7 litara u gradskoj vožnji, ovisno o tome kako su vam se poklopili semafori. Na otvorenoj cesti je ušteda nešto manja, pa je na 150 km na sat potrošnja oko 8 litara. Pri tome ne treba zaboraviti da ova mrcina ima 215 konja. Ima jedna stvar koja mi se kod ovog auta jako sviđa, a to je
Kada stisnete gas, recimo kod jakih automobila koji ima automatske mjenjače, benzin, dizel, nije važno, trebate čekati pola sekunde do sekundu dok on provari vašu informaciju. Ali to je vječnost ta sekunda. Zato što se u tom trenu ne dešava ništa. A ovaj ovdje, hibrid, ima strujni motor. I vi stisnete gas kao ja sada, evo, on je već krenuo. I nakon toga se uključio benzinski motor. Ovakav način reagiranja na gas ulijeva vam povjerenje u gradskoj vožnji. Ubrzanje. Hibridi nisu napravljeni samo da bi štedili gorivo. Oni su jako dobri na ubrzanjima, zato što imate svih 215 konja na raspolaganju. Stisnem kočnicu, stavim ga u sportski mod, ovaj auto ima i sportski mod, stisnem gas. I ajmo! 8,9 sekundi do 100 sa CVT mjenjačem. Ubrzanje bi moglo biti i koju sekundu bolje, no onda ne biste uživali u blagodatima pouzdanosti, jednostavnosti i niske potrošnje. Ako ste žustri na gasu, morate znati da mjenjač radi na specifičan način. E sada, CVT mjenjač. Morate se naviknuti na zvuk motora, zato što on uvijek drži okretaje visoko. E, to je s jedne strane dobro, s druge strane loše. Zvuk nije onaj lijepi, nego je malo onako kao da se opire. Ovaj ovdje testirani ES ima takozvanu opremu F-Sport. Imate mogućnost podešavati tvrdoću ovjesa. Kada stavite u mekani mod, naći ćete ga u EKU ili ga možete konfigurirati ovdje na ekranu, automobil neće biti udoban kao Mercedes. Jako lijepo on radi svoj posao, ima 1700 kg, međutim, nemojte očekivati udobnost Mercedesa. Kad stavite automobil u sportski mod, evo ga, onda će biti tvrđi i na upravljaču i na ovjesu. Međutim, ovaj automobil nije trkač, ali se može lijepo voziti. Lexus ES je automobil koji je odličan za svakodnevnu vožnju, bez pretjeranih sportskih zahtjeva. Njegov dom je grad i autocesta gdje će vam pokazati sve čari prostranosti i niske potrošnje.